1. srpnja je svečano obilježena 120. obljetnica rada meteorološke postaje u Crikvenici. Prilikom svečanog otkrivanja spomen obilježja pored meteorološke stanice, gradonačelnik Damir Rukavina je istaknuo. A posebno mi je zadovoljstvo pozdraviti gospodina Ivana Čačića, ravnatelja Hrvatskog meteorološkog zavoda i sve njegove suradnike koji su se odazvali na ovu proslavu. Mi smo ponosni na to jer čini mi se da samo 6 gradova u Hrvatskoj slavi ovakvu obljetnicu. Meteorološka stanica u Crikvenici osnovana je 1. srpnja 1891. godine, kada je počelo zanimanje za razvoj zdravstvenog turizma na crikveničkom području zbog izuzetno blagotvorne mikroklime. Crikvenica i danas slovi za vodeću destinaciju zdravstvenog turizma na Jadranu. Također, ovaj jubilej je tim veći s obzirom na činjenicu da je Crikvenica jedan od samo 6 gradova u Hrvatskoj koji se može podičiti evidencijom meteoroloških podataka koja traje više od stoljeća. Anđelka Radin, voditelj meteorološke postaje Crikvenica, svakodnevno obavlja dužnost meteorologinje. Zanimalo nas je kako to izgleda. Pogledamo koliko bi trebala biti vlažnost na ovom toplomjeru se pokazuje najmanja koliko bi bila. Ona je danas tijekom dana, znači 25. Mokri zrak ćemo izmjeriti kasnije kad se kompletno voda potroši. Motrite i gleda kako je danaska vrijeme. Znači na oblaka bi mogla biti negdje 4. Vidljivost je 20. Gledamo vjetar koji je. Jugoistok. Jačina vjetra negdje 1 do 2. Znači mjeri se u 8, mjeri se u 3 sata i mjeri se u 9 sati. Svečanosti je nazočio i ravnatelj Državnog hidrometeorološkog zavoda Ivan Čačić sa suradnicima koji je ovom prigodom istaknuo. Grad Crikvenica i Državni hidrometeorološki zavod surađuju na obostrano zadovoljstvo već dugi niz godina. Čvrsto vjerujemo da ćemo tu suradnju i zajedništvo održavati i razvijati kroz bogatije usluživanje meteorološkim informacijama, ali i unapređivanjem uvjeta rada meteorološke postaje.